nažalost imamo taj kasni početak, kasne kretanje svih prijevoznika, većih prijevoznika kao što su Aer Lingus, Jet2.com, Scandinavian Airlines, svi su krenuli jedno 2 do 3 tjedna, čak i mjesec dana kasnije nego prošle godine, što nažalost još uvijek nadoknađujemo taj manjak. S druge strane imamo nedostatak ponovno pad od 50% sa ruskog tržišta. Do sredine kolovoza prošle godine 40.000 Rusa prošlo je zračnom lukom Pula. Ove godine ta brojka iznosi 20.000. Taj se manjak nastoji nadoknaditi novim linijama, a vesele i dobre najave za rujan i listopad. Tako da mi tek očekujemo da će doseći brojke od prošle godine i možda čak nešto malo preći, ali i sve isključivo iz razloga što će EasyJet i Norwegian leti cijeli 10. mjesec. Ryanair je najavio letenje iz Frankfurta i Brisela čak i za prvi tjedan 11. mjeseca, tako da eto, to je ono što u ovom trenutku imamo tu na zračnici Pula. Sezona 2015. donijela je brojne nove letove. Valja istaknuti let za Helsinki, St. Gallen, Gatwick te Rim. Po cijeni od 29 eura za Rim iz Pule putovati možete do početka rujna. Ove godine putnici zračne luke Pula mogli su primijetiti i infrastrukturne novitete. Proširili smo duty free shop, napravili smo terasu ispred zračne luke, tako da se to vidi na našim financijskim rezultatima, jer bez obzira što je broj putnika nešto malo manji od nego prošle godine, financijski rezultati su puno bolji. Tijekom studenog počet će radovi na pripremi za ulazak u šengensku zonu. U tu je svrhu potpisan ugovor s izvođačem radova, tvrtkom Vladimir Gortan d.d. iz Pazina. U siječnju će, najavljuju, u potpunosti biti spremni za prihvat Schengen putnika.